Dobro večer svima, namaste, Hare Krishna. Danas govorimo o zapravo najvažnijoj temi u čitavom tijelu vedske mudrosti, a to je kako se povezati sa naddušom u srcu, u našem srcu. Mi svi volimo biti povezani. Držimo se za ruke, pričamo, dogovaramo. Mi smo ovisni o povezanosti, o procesu povezanosti i o samom ishodu povezanosti. Bez povezanosti mi ne vidimo smisao u aktivnostima. Kad radimo dugo posao s kojim nismo povezani, osjećamo se zapostavljeno, osjećamo se manje vrijedno, osjećamo se besmisleno. Tako da je nama povezanost smisao života. Mi ga tražimo, pa smisao života je imati kućicu na moru ili tako nešto. Šta će ti kućica na moru? Da se povežeš s morem. No, tako da budeš tamo i da buljiš u ono more i da imaš osjećaj da se nešto događa. Ili u Alpama gledati one planine i wow, srce puno. Čega? Samo si buljio u neku formu. A nama je to esencijalno. Da se kroz naših pet osjetila povezujemo sa svime što se da povezati s nama. Jer je duša po prirodi ovisna. Nije nikad sama, duša je uvijek u paru. Ne u paru sa drugom dušom, ovom iz ovog svijeta, nego u paru sa naddušom iz duhovnog svijeta. Nadduša je izvor svih duša. To je maha duša, odnosno velika duša, izvor svih duša, zamislite, izvor svih voda. Kako to izgleda? Ogromno, preogromno jezero ili ocean, koji je izvor svih drugih oceana. To je neki ogroman ocean. Tako isto kad kažemo, on je ili ona je duša od čovjeka. Kad kažemo duša, mislimo na ono najbolje, tako, duša od čovjeka. Sad zamislimo izvor svih duša. Ne možemo to zamisliti, nemamo pojma ni šta je duša u stvari. Odnosno, neko ima, neko nema. I to je najveći problem, zašto bi se mi povezali sa Bogom, ako ne znamo da smo mi kao Bog. Nismo Bog, ali smo kao Bog, odnosno uporedivi s Bogom. Imamo istu prirodu, od istog materijala smo izgrađeni. Inače, Bog ne bi tražio ništa od nas. Ako vidimo u svetim spisima, Bog nikad ništa ne traži od drveća. I hoću sve drveće da mi se klanja u nedjelju, na večer, baš kada vam se ne da, ja hoću sad da se vi saknete i onda drveće, moramo. Raditi nešto neprirodno. No. Ali od svojih duša traži. Od duša koje su svjesne da su duše. Duše koje nisu svjesne da su duše, od njih se ne može ništa duhovno tražiti, zato jer nisu svjesne. Kao što se od djece ne može tražiti da budu odgovorni kao odrasle osobe. To se ne može tražiti od njih. Ne još. Tako duše koje nisu povezani sa Bogom, od njih se zapravo ne može ništa očekivati, ništa tražiti. Zato što osoba koja nije povezana, utjelovljena duša koja nije povezana, grčevito će se držati za bilo kakve vezanosti u materijalnom svijetu. Jer su one onda kompenzacija za ono pravo. Loša kompenzacija za ono pravo. Duhovna vezanost nikad nije pod prijetnjom, nikad nije upitna, nikad nije nesigurna. Ali mi u ovom svijetu ne poznajemo samo
takve vezanosti, koje su pod prijetnjom, koje su nesigurne, koje su uvjetovane. Ako me tretiraš kako treba, i ja ću tebe. I onda ću te voljeti. Ako ti mene voliš, volit ću ja tebe. Ako ti mene ne voliš, neću ni ja tebe. Ako ti mene vrijeđaš, ja ne mogu biti ljubazan cijelo vrijeme. Naše veze su uvjetovane, uslovljene. I zato su uvijek pod prijetnjom. Što ako dođe neko bolji od mene u tvoj život? Ako ti se ponudi neko bolji od mene? Što ako ti ja dosadim? Uvijek je prijetnja tu. Naše veze, kao što ste vidjeli u ovom svijetu, moramo obnavljati, održavati. Moramo ih hraniti. Inače, ih gubimo. Kako se osjećamo kad izgubimo vezu? Osjećamo se usamljeno, odbačeno, manje vrijedno. Život nema više toku slatkoću. A kad se povežemo s nekom novom osobom, odjednom nam život živne. Sve nekako ljepše, bolje. Imamo se čemu radovati. I ako se dosta ljudi želi povezati s nama redovno, vidjet ćemo da ćemo osjećati veliku sreću. Društveno zadovoljstvo. Znači, osjećamo se voljeno, prihvaćeno. Takvu energiju dajemo. Stoga je povezanost nešto što bi trebalo ritualno održavati svaki dan. Kao što održavamo odnose među ovim privremenim vezama. Dobro jutro, draga žena, dobro jutro, dragi muže. Si dobro spavao? O, jesam baš, pa i nisam baš. Održavamo te veze. Da pokažem da mi je stalo do sadržaja tvog života. Što si ti danas radio? A jo? A gdje? A s kim? A stvarno? Što, u crvenoj torbi? No, ništa nismo razmijenili, stvarno korisno, ali se osjećamo osjećamo se bolje. Radi toga što smo na jeftin način dobili povezanost. Da ne bude ovo sad negativna kritika, ali sve u materijalnom svijetu je jeftini način povezanosti. Možemo glomiti interes za nekoga i ona oduševljena. Joj, kako mi je lijepo bila. Ja ono jedva čekao da ode. Onaj ko više žudi za povezanošću, koji je manje povezan inače, će biti više naivan, lakomislen, lakovjeran, da dobije pažnju od drugih. Pažnja, je li tako? Ljudi traže pažnju. Zašto traže pažnju? Zašto traže da ih neko samo čuje i vidi i razumije? Zato što inače to nemaju. Sve što tražimo znači nemamo. I ako je osoba očajna da dobije pažnju, to znači da je niko ne daje. Ili ne daje osobnu pažnju, već samo ono, aha, dobar dan, ok, tamo ti je lijevo, pa skreni desno, 1656. Informacije ljudi razmjenjuju s nama. To nije pažnja, to nam i mobitel daje. I sat, isto, kad god ga pogledam, o, hvala. Daj mi par informacija. Razmjenjuje sa mnom, kao ja njemu nešto, on meni nešto. Je li to dovoljno? No. Mi želimo osobnu pažnju. To znači da neko pokaže interes za naš život. Ali problem je tome što su naši životi generalno neinteresantni. Većini ljudi. I nama, da su nam interesantni, mi ne bi tražili pažnju od drugih. Vidite, to je prvi simptom. Kada je meni moj život interesantan, ja zapravo ne želim pažnju drugih. Da mi ne smetaju. Kad se bavimo nečim interesantnim, zatvorimo vrata, ne želimo da nas niko ometa, onda nam nije bitno da nas ljudi gledaju, ali tako? Zato što imamo svoju pažnju, imamo pažnju prema nečemu što je nama hranjivo. Ali kad smo gladni, kad nam smisao života i vrijednost našeg postojanja opadnu, onda smo spremni blejati 2 sata s nekim on ni o čemu, samo da je neko pred nama, da slušamo, da vidimo sjaj u očima.
da vidimo živo biće tu koje nas gleda i sluša i imamo osjećaj da smo priznati, vrijedni. Odmah to nam odmah podigne. Ako ste primijetili, ima neki ljudi koji samo istresaju. A bla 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 bla, uopće ne slušaju druge. Samo, i to od jednog do drugog. To znači da je uvijek na rezervi. Ta osoba nema vremena dati pažnju drugome. Samo uzima pažnju. I to i ne gleda kakvu pažnju uzima. Nek samo onako... Voli puno pričati, ali ne voli baš slušati. Nikako se zaustaviti. Znači, to je, osoba je toliko gladna da prihvaća ostatke, prihvaća junk food, prihvaća manje kvalitetnu pažnju. Pošto ta pažnja ne daje više od minute ili dvije osjećaj sitosti, mora tražiti novo. Zato neki ljudi, kako mogu toliko puno pričati? Zato što konzumiraju niskoklasnu pažnju. Ne traže od ljudi da se aktiviraju unutra u alfa stanje i da obrate pažnju skroz na nas. Da pokažu interes. A to je najbolje, to je najdublje. Onda 5 minuta takvog razgovora i možemo cijeli ostatak dana biti sami. Možemo o tome razmišljati. A ovako samo bla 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 drugima slati informaciju o tome što sam radio prije pol sata ili ovo jutro. Naravno dobijemo. U momentu imamo osjećaj kao da smo priključeni na neki izvor. Aktivan sam, pričan, sreo sam ovoga, sreo sam onoga, vidio sam ovoga, vidio sam onoga. Baš je bilo zabavno. Jel? To je onako kad idemo na tržnicu, kad idemo kupovati malo naokolo. A gdje si, gdje si parkirao tamo? Čuo sam da si, idemo dalje. Vidi njega, koji dan. I onda dođemo doma i svom, kogod je u kući, pričamo koga smo sve sreli. A bla, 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 i onda se sreo onog, i onda se sreo onog, samo jedno te isto. I vidimo kako je osoba zanimljivo, kompletno izgubljena u tome. A vidimo dvije frenjice u glavi, samo ono, tum, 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 tum. Nema previše dubine nikakve. U tome. I stoga je osoba kao kad vidite dijete kako jede čips ili sladoled. To nije ozbiljno jedenje da nešto izrežete pa žvačete pa ono, kako je ovo ukusno, jo? Prava hrana. Nego samo trpanje kao u vreću. Niske nutricije, znači nema ničeg vrijednog. I stoga možete jesti cijeli dan. Dok ne dođe muka zbog pretrpanosti, onda se ispovraćaš i onda opet. Rimljani su znali kako se živi. Prvo se dobro našdereš, onda se ispovraćaš, onda opet ideš derati i onda opet povraćaš. Jer to nije jedenje, to je žderanje. Znači, oni su baš žderali. I negdje u sve to su uspjeli i seks ubaciti, i zlostavljanje inferiornih i tako dalje. Ako bit ćemo prisiljeni konzumirati pažnju manje niske vrijednosti, ukoliko nismo povezani sa naddušom u srcu, onda ćemo druge ljude gledati kao stabla za obrstiti. Pobrat kupine. Idemo dalje. I to je vrsta pažnje koju ćemo i dobiti od drugih ljudi. Posebno kad nam treba duboka pažnja, nećemo je nigdje naći. Jer je naš teritorij koza koze, jel? Samo brstiti onako. Koze. Njih nećete naći po livadama i pašnjacima. To su krave i konje i magarci. Koze su gore po strmim klisurama gdje su uglavnom kamenje. A njima je super, tamo nemaju kompeticije, ove glupe krave sve pojedu i konji. Onda ovi zbrišu i gore su sami. Tako ćemo i mi imati osjećaj da smo u životu, da nemamo nikakvu duboku povezanost ni sa kim. Sjećat ćemo depresiju.
Osjećat ćemo besmislenost, nepovezanost. I tu se javljaju onda neprirodne potrebe. Kad već nemam nikog da podijelim čašicu razgovora. Ne, to je dovoljno. Čašicu dobrog razgovora i treba biti sit cijeli dan sa pravom osobom. No? A ako toga nema, onda toliko toga želimo za reći. Ja mogu vidjeti kad osoba otvori usta koliko riječi govori. Što više riječi govori, manje ih kazuje. Manje smisla to sve ima. Ne kaže ništa u stvari. Priča o stvarima koje su nebitne i za tu osobu i za onog ko sluša. Ali osoba toliko na površnom nivou, jer je to navika, da i ne obraća pažnju. Što je važno? Sve je važno onda. I tom trenu, Suzi, ja pogledam dolje, a jedna vezica mi je malo duža od druge. Zamisli. I Suzi onako otvori oči i misli, ha, ovo je nešto važno, kako sada reagiram, oh my god, koja dosadna priča. E, ali meni je to važno, iz toga Suzi mora, a stvarno, a šta ćeš? Koliko mi vremena provedemo jedući pamuk, nešto što nam ne koristi ničemu. Zašto? Da bi održali neke površne odnose među ljudima koje nam isto ne koriste ničem. Ni duhovno, ni materijalno, ni mi njima. Puno beskorisnih odnosa. U duhovnom životu, u ozbiljnom duhovnom procesu, ti odnosi se svi ruše i nestaju. Nemoguće ih je održati. Posebno kad razvijemo ukus, kad dobijemo pažnju od Krišne, od Boga, kroz srce, onda nam ostala ova pažnja koja je površna i plitka i nebitna, smeta. Ne želimo je. Radije ću biti sam sa Bogom, nego sa milion ljudi koji samo pričaju o glupostima i koliko je jedna vezica duža od druge. I kako frizura ovo i baš tu mi se nešto iskrivilo i ova ha ha i ova ha ha. To postane naporno. Odjednom takva vrsta pažnje osjećamo da nam smanjuje vrijednost našeg života. Osjećamo da je to prava prijetnja. Ono što je prije bilo, kao osoba koja želi zdrav život. Kako onda izgledaju čips i čokolada? Kao prijetnja, kao opasnost, kao otrov. A za sve ostale, može. Hoćeš jednu kockicu? Može, šta, jedna kockica, to je kao za lijek, jel tako? Kao čašica rakije, onako, može za lijek. I u svakoj kući uzmeš pomalo lijeka i na kraju dana si zdrav kod dren. I što se događa sa osobom koja po cijele dane ide samo od jedne druge osobe i bla, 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 na telefon i to. Na kraju dana ta osoba postane nepodnošljiva. Toliko suhoće u karakteru da je nepodnošljiva i onda zato kućni ljubimci. Jedino nas oni stvarno mogu podnijeti. Većina ljudi danas više interakcije imaju s kućnim ljubimcima nego s drugim ljudima. Jer kućnim ljubimcima možeš pričati gluposti. Oni... Nam pojma što ova priča ili ovaj. Ali daje mi hranu iz toga. Srećom, psi su sretni što ne razumiju ljudski jezik. Mi bi njima ispilali mozak. Da oni nas moraju slušati. I razumijeti. Niti jedna životinja nas ne razumije. Zašto? Pa nikad nisam čuo da životinje pričaju gluposti. Da gube vrijeme na nebitne stvari i tako. Nikad. Životinje sve što rade, rade sa smislom, radi preživljavanja i komfora. Mi možemo doslovno pustiti da nam život istječe, onako imaš još 10 minuta, a mi ona... A ono omču nam stavljaju, pripremaju tamo, čekaj da vidim kako izgleda. Moga bi drugu majicu ili... Daj mi nešto za grickanje. Kao, naš duhovni učitelj kaže, kao ovce i koze kad idu na klanje, onda imate onu pokretnu traku i dok tamo pet ovaca ispred onoj ovci, hup, ode glava, ovdje pet ovaca dalje imaju seks. Njuškaju se, jedu onu slamu sa poda. O da, da, da.
To se događa. Njima uopće nije jasno. Da već za par sekundi ode glava. I s čim se ti baviš? I isto tako kaže, kada osoba u ljudskom obliku života ne pokazuje interes za dublju povezanost, to znači da jedva čeka smrt. Ostatak života je samo onaj da potrošim. Da što prije prođe. I onda vidite kako to rade, posade se ispred televizora i puste samo da im serije potroše život. Ne žele gledati ništa svoje, ne žele stvarati ništa svoje. Što će mi to kad su bolja iskustva na televiziji? Dvodimenzionalna, predvidiva, izmišljena, napisana, uređena. To je bolje nego tvoj vlastiti život. Yes, za većinu ljudi da. Možda smo i mi isto među njima ili djelimično i... Da, trebala bi nas biti sramota, kažu vede. Sramota je vrlo ima snažnu potenciju da nas gurne iz blata. Ništa kao krivnja i sramota. I zapravo to su jedine emocije koje nas na početku i poguraju. Morate biti sramota sebe. I želja da postigneš nešto više zato što ne želiš više ovo što je sad. To je deklaracija nepriznanja svoje vlastite suverenosti i autonomije. Sve što sam postigao do sada nije mi donijelo slobodu. Jo? Što svaki narod hoće? Slobodu. Gdje je ta sloboda? U Briselu? Izbrisana u Briselu. Tako je, naše shvaćanje duhovnog života je treba dostići Boga, jel treba nešto postići, dostići. Ali vede su jasne po tom pitanju. Nemaš šta ti postati i dostići i postići. Ti to već jesi. Šta? A dobro, šta onda je duhovni put? Da spoznaš to. Da to probudiš u sebi. I zato se ta priroda duhovna može probuditi za 5 sekundi, 5 minuta, 5 dana ili 5 života ili 5 miliona života. Kao tuširanje od blata. Izgledamo kao monstrum. Ali čim se tuširamo, o, pa to je ljudsko biće, pa ti zapravo lijepo izgledaš. Nevjerovatno koja razlika. Samo je trebalo skinuti. Čovjek koji je blatan i pun svega i slame i svega, ne mora postati ponovno čovjek, je li tako? To je ludo reći, o, ti više nisi čovjek, ali imaš te slojeve. Ono, i dalje čovjek. To je poanta slojeva. Slojevi prezerviraju, to nije miksanje. Slojevi prezerviraju ono što je ispod. Ako svi naši slojevi materijalnih strahova, nadanja, želja, zamišljanja, špekulacija i zaključaka trebaju samo biti uklonjeni. Da ti netko kaže da nisi u pravu po tom pitanju. No, taj ti sloj uvjerenja ne treba. Odbaci to, pa ćeš vidjeti kako se drukčije osjećaš. I koji je to sloj uvjerenja koji trebamo odbaciti da bi se povezali sa Bogom u srcu, sa Krišnom u srcu? Znači, Krišna u Vedama kaže, ja se nalazim posvuda, ali na specifičan način. Kao održavatelj materijalne prirode, znači da svi zakoni funkcioniraju, kaže Krišna, ja se nalazim u svakom atomu i odatle sa svime upravljam. Hoće li ovi zidovi biti skupa ili neće? No, atomi to određuju i molekula. I Krišna je unutra. Čitav makro svijet je jednako velik kao i mikrosvijet. Makro, mikro je jednako veliko. U svakom atomu koliko ima prostora? Što će znanstvenici reći? Praznog prostora u atomu. Jel ima? Koliko? Mnogo. Koliko? 20%? Skoro sve. Skoro sve. Right. I šta sve ima u tom prostoru? Još nismo otkrili, jel tako? Jel se može još dublje ići? Koliko dublje? Po ovome što smo danas, do sad vidjeli, zašto bi igdje bilo granice i kako može biti granice? Što ćemo naći na zidu u atomu? Pa, tu nema više, tu je zid. Kako zid?
idemo u malo. I tu vidimo detalje koje odgovaraju ovom velikom. Kako unutra, tako i vani, kako na nebu, tako i na zemlji. Znači, Bog nije uzak kad ulaziš unutra. On je jednako širok i velik. Tako da unutar nas, i samo kad zamislimo svoj unutarnji svijet, koliko prostora imamo u svom umu? Koliko kvadrata imate u svom umu? Gdje su vam granice? Dalje od čega ne smijete razmišljati? Nema, ali tako? Nismo ih nigdje vidjeli, nigdje znakovi ne pišu. Znači, naš unutarnji svijet, mentalni, je neograničen. Jer je um energetsko polje. A iz toga energija je neuništiva, nesalomljiva, ona se samo transformira. I taj mali dijelić uma koji mi imamo od univerzalnog uma je neograničen. Kako na nebu, tako i na zemlji. Bog ima neograničen um, mi imamo neograničen um također. Odnosno, ne može se razbiti od iste kvalitete. Ne možeš ga zatvoriti kao što Boga ne možeš zatvoriti, ograničiti, staviti u razne uvjete. Tako isto i mi smo od iste prirode. E, ali mi to ne znamo. Mi imamo osjećaj granica ovog tijela. I za onog ko nije upoznao dalje od granice ovog tijela, smatra da tako nešto ne postoji. Mi smo ovo tijelo. I ja mogu dignuti 100 kila, ne mogu više, ne mogu tonu. Nikad ja ovakav neću moći tonu dignuti. Jednostavno ne vjerujem u to, znanstveno je to nemoguće. Naša tijela imaju svoje granice. Je li ovo razumno što ja govorim? Ja, već. A da li je uvjetovana? Je, zakonima tijela, ali tako? Ja sam uvjetovan onako kako je uvjetovano tijelo i dalje od toga ne ide. I posebno ako tijelo malo još se uvjetuje i daje malo veće granice, sad i ja imam veće granice. Ne mogu se okrenuti, ne mogu, star sam, gladan sam, slab sam, težak sam. Za onog koji je prihvatio ograničenje tijela, kao ograničenje svog jastva, svojeg postojanja, nemoguće je uspostaviti odnos sa Bogom. Jer jedino što ćemo tražiti od Boga je da nas ne ubije. Za onog ko vjeruje da je smrtan, to je jedino što će tražiti od Boga. Molim te, nemoj me ubiti. Molim te, nemoj me kazniti. Molim te, nemoj mi oduzeti ovo i oduzeti ono. Zamislite da vam svaki dan susjed dođe. Ja, molim te, nemoj me upucati danas. Molim te, nemoj me nožem. Ne želim da me vidiš ono. Možda ćeš se manje bojat mene. I zato se Bog ne pokazuje ateistima. Tako da se ne boje njega, ali oni bi uvijek, evo ga. Da se Isus pojavi onako u haljama i fino sve očišljena brada, fino kosana, razdeljak. I da dođe, to bi, ljudi bi bježali od njega glavom bez, evo ga, gotovo je. Pakao. Nisam ništa slijedio. Došao Isus da nas sve izmlati. Svećenstvo bi prvo bježalo. Da. Puni avioni bi bili onih ljubičastih halja i zelenih halja. Raznih kapelina velikih od 20 litara. Mi se moramo uvjeriti, svako ponaosob, da mi nismo materijalna bića. I ako gledamo u sebe, mi vidimo materijalno biće. Ako osjećamo sebe, mi vidimo materijalno biće. I stoga odnos sa sobom nam neće dati odnos sa naddušom. Ide obrnuto. Prvo ide nadduša, pa onda odnos sa sobom. U ovim modernim procesima, što ljudi kažu? Prvo nauči voljeti sebe, prvo moraš upoznat sebe, ispoznat sebe. Kako? Na osnovu čega? Preko čega? Pa što već nisi vidio sebe? Što se već nisi upoznat? Šta je što hoćeš upoznat? Svoje unutarnje organe? Bleh. S
Stoga, kako dijete upoznaje sebe? Preko roditelja. Roditelj mu kaže, što ti je prst, ovo ti je ovo, ovo ti je uho, šta je ovo uho, i ono, jel da? Viš kako mama ima uho i ti imaš uho, a mi gledamo. I onda se pogleda u ogledalo i tek onda vidi to. Onda dijete se može gledati u ogledalo i ne zna da je to on. I prvih godinu dana i ne zna. Ne zna da je to on. On misli da je to druga osoba, kao što životinje misle. Mi smo sami bez odnosa sa Bogom. Mi smo usamljeni. I kao takvi mi smo očajni. Kao takvi mi smo pod prijetnjom. I nećemo biti milostivi prema drugima. Nek ćemo grabiti ono što nam se pruža. Meni se sviđa ta i ta cura. I ja hoću biti s njom. Što mene... Što sad ja neću... Ako ona hoće biti sa mnom, to je to. Ali da li će ona biti sretna ili on? Mi uvijek prvo gledamo da mi budemo sretni. Jer mi ako smo sretni u nekoj vezi, mi mislimo da je veza dobra, ali tako? Razmislimo malo. Žena ti te služi i radi točno što ti hoćeš i tebi super. A, to je brak. A kako je njoj? Što ću ja njoj, kako je njoj? To mora ona sama. Ja, i tako čisto i žena. Kad je sretna u braku ima i dobiva sve što god zaželi, ona misli, wow, kako super veza. A kako je njemu? Ti primaš poklone, on ih kupuje. Kome je bolje? Ti primaš poklone, on ih kupuje. Kome je bolje? Pa to je što prima. Tebe nije briga jadnog njega što troši novci, kupuje poklone i čeka u redu i... Pa... O tome neću razmišljati, jer onda mi kvari moje iskustvo uživanja. Ne mogu razmišljati o drugima, jer onda ne mogu razmišljati o sebi. A niko ne razmišlja o meni. I ako ja ne razmišljam o meni, niko neće razmišljati o meni. To je logika koju mi imamo. Ako se ja ne pobrinem za mene, niko se neće pobrinuti za mene, jer svako se brine za sebe. I stoga se ja moram brinuti za mene. To je materialistička logika. U stvari je, istina je upravo suprotna. Baš kad se prestaneš brinuti za sebe i brineš za druge, onako kako Bog želi, onda se Bog brine o tebi, ne drugi. Drugi su nesposobni. Bog je jedini sposoban. Ko se stvarno pobrinuo za vas u potpunosti? Ikada u životu? Potpuno. Da vas je zrihtal ono. Da vam godinu dana ništa nije trebalo. Ko? I da još uvijek se zahvaljujete toj osobi. U čovječe, oni godinu dana, ja još sebi ne mogu doći. Jel može još godinu dana? Mi bi plaćali silne novce, mi bi bubrege prodavali. Da bi mogli platiti da, da nas neko full zadovolji tako i da budemo. U totalnom, ono, bebi blaženstvu. Ma kaki, ni sekunde ne možeš tako postići. Ni beba, šta, bude 5 minuta i zadovoljno, onda bi opet, nešto je svrbi, ne može se, ruke ovako stoje, ne može ih ni savjeti. Jeste primijetili, mala beba, ništa ne može, samo stoji, ko na križu pribijena. I uglavnom plače, ja tu ne vidim zadovoljstva i ispunjenost. Ja ne vidim da su njene želje ispunjene, da je točno ono što, i kad je što se dogodi, odmah zaspi. Ili je cijelo vrijeme muka, znate kada zboli cijeli dan nešto, i onda dođete, daju vam sedati, op. To nije da onda, ok, sad su mi dali sedativ, sad me više ništa ne boli, idem nešto raditi. Ja, odmah padam u nesvijest. No, to je jedno od najvećih zadovoljstava u materijalnom svijetu, spavanje. Nakon mukotrpnog dana, kad vidimo krevet, ona širina njegova je kao zagrljaj. Dođi, ja te jedini razumijem. Ja se izvalim, moj krevet. Izgrabim onaj jastuk. Mrtva materija. Na kraju bude jedina intima koju imamo. Krevet. Jastuk. Ja, to je ta jad i bijeda. I onda ljudi kaže, ovo nema smisla. Samo krevet i jastuk. Moram psa kupiti. Moram mačku. Da mi se neko raduje. Neko ko nema izbora. That's okay, neka nema izbora. To je ko da platite roba, jel? Ili prijete mu da vam se raduje kad dođe doma. I to je vama okay. A ono pištolje od gore ovako ste, Suzi, zagrlita ti, ono, kako super, ljudi me vole. A mi gledamo sa strane i krstimo se, Bože, koja psihopatija. Jel te oduševljava to što te pas pozdravi svaki dan i mačka? Probaj ne dat hranu par dana da vidimo koliko će te pozdravljati.
To je očaj, to je siromaštvo unutra. Znači da nam nitko ne daje ni malo duhovne pažnje. Ni malo. To se mora promijeniti. I ne možemo doći reći, all right, ko će mi dati duhovnu pažnju? Evo, to, ti ješ biti moj guru, ti mi daješ pažnju. No. No. Niko nije dužan da nam da i malo pažnje, zato što nam niko ne može dati pravu pažnju. Niko iz ovog svijeta. Stoga niko nije dužan, jer niko ne može. Krišna je uredio da nam nitko ne može dati pažnju koja nama treba. Samo on. Ne vjerujete? Probajte. Još jedno. Po 345. put. Možda ova osoba, joj, ova osoba mi daje tako predivnu pažnju. Možda će ovo trajati do kraja života. Opet dva klikera u glavi, ništa ne zaključuje. Neko ti daje pažnju samo zato što je trenutno dobivao od tebe. Znate u što se ljudi uglavnom zaljube? U pažnju drugih. U zaljubljenost drugih. Vidi, ovaj luda za mnom. Baš zabavno. Ili vidi on, ono, plazi za mnom. Mi se u to zaljubimo. To je ispod junk fooda. To su ostaci junk fooda. Ono kad McDonald's nakon 7 dana nešto otpelja na otpad i onda mi tamo, vidi još je ostalo. Nije loš. Daj što daš. Eto tako. Mi smo duhovni siromasi. I ukoliko želimo promijeniti svoj život, moramo uroniti u duhovno obilje. To možemo samo u Bogu naći. Svi ostali se isto grebu. Nemaju. Žicaju. Kako razviti taj odnos sa nad dušom? Znači, kao što je Krišna u svakom atomu, tako je isto u svakom univerzumu, znači mikro, makro, a isto se nalazi s nama, u našem srcu, odnosno u ovom predijelu, ovdje srčane čakre. Ne u preklitkama i klijetkama, tamo se pokušava naći malo zraka i komunicirati s nama. Ne čujem, prestan disat. Ne tako. U predijelu srca, ovdje, tu točno gdje pokazujemo sebe, tu je isto i Krišna. Otprilike 13 cm visine. Mi smo točkica mala, on je otprilike 12-13 cm. Tu. No. Nosimo ga. Jer ti si mi u grudima. Ja. Da je bar znao kome. On pjeva o drogi, jel? A u stvari bi to trebao pjevati o Krišni. Baš to, ja sam čovjek tvoj. A kome se on tamo dao? Nekoj curi? Ja sam čovjek tvoj. Koja budala? Bilo kome se dati u ovom svijetu? Ja sam tvoj. Ti si moja. Laž. To je totalna laž. Lažeš. Jel sutra da se promijeni vrijeme i to gotovo. Nisam tvoj. Nisam tvoja. Ali to je bilo jučer. Ali čekaj, jučer si mi rekla da me voliš. To je bilo jučer. Jučer si ispunjavao moje uvjete. Sad ne, i stoga molim, ispuni uvjeta. Wow, jedva čekam takvu ljubav dobiti, takvu pažnju. Pravu pažnju koju mi trebamo, onu pravu koju dobivamo direktno u srce, dolazi od Krišne u srcu. Nju ćemo jedino osjetiti stvarno, duboko, potpuno, s njim, ni sa kim drugim. I što si prije to utuvimo u glavu, bit ćemo sretniji u životu. Osoba koja ne traži ništa od drugih je osoba koja je najprivlačnija od društva. Mi volimo biti sa ljudima koji ne traže ništa. Koji su tu kao da imaju sve, kao da imaju hrpu obilja i jednostavno kao bunar vode, kao rijeka jednostavno daju. Jesmo mi takva osoba? Ne, mi imamo granice. Moraš i ti meni dati. Hoću trgovinu, ali tako? Biću fin prema tebi ako ćeš biti bit fina prema meni. Razgovarat ću s tobom duže ako ćeš mi biti zanimljivo. Trgovina? I nije to ništa loše, samo da znamo koja je to kategorija. Nije to ništa loše, nema loše i dobro u materijalnom svijetu. Samo kako koristiš. Sve može biti loše i sve može biti dobro. I Krišna sjedi u našem srcu, stoji, sjedi, zavaljen u fotelju, kako god reći, uživa. I on promatra kroz našu percepciju kako mi promatramo ovaj svijet.
Krišna je stavio sebe u poziciju da sjedi skupa s nama i gleda u ovaj naš život, isto kao i mi. Tako da već danas možemo onako laktom, e Krišna, viš ti ovo? Ma viš ti, a vidiš sigurno, ja? Vidiš, vidiš ti to. Što ti kažeš na ovo? Šta da ja sad radim? Ali dobro, to si ti sve aranžirao, jel? Dobro, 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 dobro. Kako ti sad da ja to vidim? To isti, sad ti gledaš šta ću ja reći, jel? Sad šta ti, sad ti... aranžirao si mi ovu osobu, ovu situaciju i sad gledaš tu kako ja gledam tu, jel? Ona žena mi se tamo nudi i sad ti gledaš, aj frajero, šta će napraviti? Onaj muškarac ti nudi neki biznis posao, ovaj te hvali i slavi. Kako ti na to gledaš, a? Sad, Krišna je tu cijelo vrijeme kremen. Kada on počinje biti kremene? Rekli smo stalno je, ali dobro, ja ga ne osjećam. Kad ću ga osjećati kad počneš ovako razmišljati? Ali je li to samo zavaravanje onda? On probaj pa ćeš vidjeti. Kao što djevojka neće otvoriti prozor dok ne čuje serenadu, je li tako? Dok ne čuje la la la, o draga moja, lipa si ko naranča. Tek onda, kad, i to kad će, ne, dok se on još uštimava tamo, a hoćemo u demo, ne, u dedu, neće on otvoriti prozor do tada, tek kad počne performans i kad mu polako već suza ide od ljubavi, tek onda će on, are. Jel krivimo djevojku zbog toga? Jel smatramo da je ohola i zla? Ne. Ima pravo na to. Što će slušati budalu koji ne zna pjevati? I koji pjeva neke gluposti. Ili pjeva pjesmu u kojoj nema njeno ime. Onda onu vodu prljavu isto da ga zalije s tim, znaš. I niko ne krivi takvu ženu. Svi misle je pametna cura. Ima dobar standard. Ova ima da se dokaže. I je mnogi joj prilaze. Što si ti poseban? Znate koliko ljudi dnevno prilazi Bogu? I svašta mu nude. Razne dilove i pogodbe. Evo ti me, ja tebi, ovo ti meni ono. Krišna, ne. Evo, Krišna ovako kaže, čim mi to zatreba, javit ću ti. To je Božji odgovor na svaki naš dil. Ti meni ovo, ja tebi ono. Ona Krišna kaže, može, čim mi to zatreba, javit ću ti. A što Bogu treba? Ha, naša pažnja mu treba, jel? Inače, bez naše pažnje šta? Manje je Bog, nije Bog, njemu ne treba ništa, inače ne bi bio Bog. On jest sve, to je plan. Kad kažemo Bog, moramo shvatiti šta je to, sveukupnost svega što postoji, odnosno izvor sveukupnosti svega što postoji. Mi kažemo, Bog je sve skupa, sve ovo, sve, ne, ne, on je više od toga, on je izvor svega toga. A kako to zamisliti? Nemoj, molim te. Naš um nije namijenjen da može zamisliti beskonačnost. Ovako na silu. Beskonačnost i vizija Boga nam dolazi od Boga. Jedino kad nam On da to, onda to vidimo. Naš trud je samo da nam se On smiluje, da kaže, are, potrudio se dobro, evo sad ću ti dati. I onda imamo spoznaje, realizacije. Znači, Krišna je u našem srcu opisan kao dobronamjernik svake duše. Kre koje se nalazi. A nalazi se kroz svih duša. Znači, on je dobronamjernik svih živih bića. Suhridam sarva butanam. Kaže, Krišna opisuje sebe. Nalazim se u srcu svih živih bića. Od mene dolaze sjećanje, znanje i zaborav. Alright, to su simptomi nad duše. Znate, kad zaboravimo nešto, a znamo to, i onda nam je na vrhu jezika, ne mogu vjerovati, to mi je prvi rođak. Proveo sam cijelo djetinjstvo s njim, sad se ne mogu sjetiti imena. Ono, ne mogu vjerovati što mi se događa. Doktore, pomozite. I onda dok ne razmišljamo o tome, samo odjednom dođe. Kako ti je došlo? Nemam pojma, samo mi je došlo. Ili neka ideja i tako dalje. Je li to onda tvoje? Pa, well, u moje glavi, pa ću ja naplatit kao moje. Ali u stvari, ne znam koji je proces, kako ću drugi put dobiti tu ideju, isto moram čekati. Sjećanje, znanje i zaborav. Znači, van naše kontrole. Riječi koje ja sad govorim su van moje kontrole. Samo milošću svevišnjeg u mom srcu ja dobivam dozvolu da
mi u um dolaze ove riječi. Nije da ih prvi put čujem, naravno, ali složite to sve skupa. Jel vi razumijete sve ovo što sam rekao do sad? Jel bi mogli dati isto ovako predavanje, ponoviti sve ovo? Nakon? Ja. Ne bi ni ja da sam na vašem mjestu, ali sve razumijem, zanimljivo. Ajde, ponovi ovo nekome na ulici. Recimo da ta osoba sutra umire. I ako mu ti ne kažeš sve ovo, iće u niži oblik života. U paklene svjetove. I što ti bez pomisli nećeš moći ništa? Znači, znanje možeš slušati, ali ga nećeš moći koristiti ako ti ga Krišna ne da. A Krišna ima određene uvjete kako da ti da sjećanje, znanje i zaborav. Adekvatno, znači sjećanje na njega, znanje u datom momentu koje je korisno za svih i zaborav na stvari koje ti ne trebaju. Da zaboraviš gluposti. To bi bilo super. Znači, to su simptomi i nad duše. Kad nam dođe neko sjećanje, onda možemo reći, o, Krišna, hvala ti. Ili ako nešto zaboravimo, onda kažemo, Krišna, to si mi ti učinio da zaboravim. Ne da je to njegova odgovornost, naravno, kad zaboravimo nešto, jel, zaboravite nešto što je važno, ključ od auta. Ne možete stajati kraj auta i reći, Krišna, to si ti napravi, izvoli sad, odi po ključ. Njo, stani ti tamo, samo ti čekaj. Kako onda uspostaviti odnos sa nadušom? Stat pred ogledalo i onda reći, aj Krišna, aj kaži nešto, aj da te čujem, aj više tu, nedljet. Evo već je prošlo godinu dana, ja tu čekam. Ma možeš cijele ione života, ne možeš natjerati Boga da ti se razotkrije i pojavi. To je njegova slobodna, slatka volja. Kao ona djevojka zgodna iza funestre. Neće ih otvoriti. Zašto bi, njoj je dobro. Ona ima drugih izbora, isto tako. Moraš joj se dokazati, tako isto i Krišna hoće vidjeti, da li ti stvarno želiš mene? Organsku hranu. To ono, joj, ja bi organsku hranu, dosta mi ovog junk fooda, ali mi se ne da ići na tržnicu i stoga tu u trafici ću kupiti svoj doručak u vidu čokoladica i čipsa. Ili mi se ne da, a do tržnice ima 10 minuta, do trafike samo jedno, to je 10 puta više, ko će to? Što to znači? To znači da ti nije stalo do organske hrane, da nije briga za svoje zdravlje. Tako gledamo, tako Krišna gleda našu želju. Jedino na taj način, koliko si spreman napraviti? Što si spreman napraviti da ti ja to dam? Jesi spreman održati neki zavjet, slijediti neke principe? O, joj, to mi je teško. Ok, znači ne želiš to. Ja bih htio biti advokat, ali mi se ne da ići na fakultet. Ja bih htio biti doktor, ali ne da mi se ići na medicinu. Što to znači? To znači da se ne da biti doktor. Ali ja bih htio biti doktor, ali ne da mi se operirati ljude i krv gledati. Ne da ti se biti doktor. Možda ti hoćeš imati doktorsku plaću, to je ono što ti govoriš, jel? I status neki, i dobar auto. A ovo drugo ti se ne da. Koka i zlatno jaje, jel? Znači, ne se zlatno jaje, ali isto i kljuca zrnja. Pa ću ja njoj otkinuti glavu tako da samo ide jaja, a nemam trošak oko hranjenja. Tako budala razmišlja, ne izgubi sve. Ako Krišna želi uspostaviti odnos s nama, ali moramo razumjeti jednu stvar. On gleda kroz naše oči, on gleda kroz naše treće oko. Ja sad gledam u tebe, ali zamišljam svoj stan doma, svoj auto tamo na delti. Ali gledam u tebe, gledam tu formu. I mogu gledati tu formu i uopće zaboraviti da si ti ispred mene. Ali tako, možete ono gledati u nekoga, jedna osoba gleda što ti budiš u mene, a mi ono... A ne uopće ne gledam u tebe, nego sa strane, tvoje uho, ali uopće ne kao tvoje uho, nego čisto sam se fokusirao u nešto i onda mi u svojoj glavi brijemo. Ali tako, ono, nestanemo. To nas je spasilo u srednjoj i osnovnoj školi. Da možemo nestati sa svojim umom negdje dalje, a da gledamo ispred. Ja? Zamislite kad bi naš um gledao druge stvari nego naše oči, da nam oči počnu bježati lijevo desno i da svi vide da nismo tu. O čemu razmišljaš? Ništa, ne, vidim ti na očima. A, to bi bilo grozno. A ovako možemo. Mhm. Mhm. Mhm.
Evo se kad dogodilo da osoba ispred vas zaspe dok vi pričate, da počne kljucati ovako? I mi nešto pričamo i da ja ti dođem krv, meso, onda padali smo sa zgrade osoba. Počne kljucati. Oh my god. Znate što je onda super napraviti? Usporite vaš govor. I onda sam ja došao. I onda ih samo lagano legnete dolje i pokrije. To je fantastično kako on može biti odvojen od osjetila. Ali vidite, odvojen od osjetila, odvojen od formi koje vidi, koje su nametnute tu. Zvukovi koji su nametnuti. Sad smo bili na Magma festivalu i morao sam naučiti spavati uz bubnjeve, uz pjevanje razno, uz smijanje i vikanje, odmah uz šator za ponoći pol. Kako to sve ignorirati? Kako inkorporirati to u san? U spavanje? Ima jedna kaubojska poslovica. Ako ne možeš zaspat kraj čovjeka koji hrče, kako ide dalje? A? Jel neko zna? Nisi dovoljno umoran. Kad smo umorni. Vi koji ste djecu odgojili. Ja sam jednom, prije nego što sam svoje dijete dobio, sam čuvao dijete od jednog bakta koji je morao neku službu raditi i onda su mene poslali da mu čuvam dijete. I ja sam mu čuvao cijeli dan, znači sve, hranio ga, oprao ga i sve. Koliko ima, 3 godine možda, znači ono, dalo se s njim menadžirati. A ja se igram sa djecom ko luđak, znači ne žele me pustiti onda. Bacam ih po cijelom stanu, ono, uživaju. Jel ja tako uživam, ona, što ću ja sad reći samo što njemu paše, ja ću reći ono što i meni paše, tako da je i meni zabavno, a onda to njima još luđe. I on se skroz nabrio na mene, i ona mi nije dao da se odmori. Neće, oni stanu. No, to mala djeca misli šta će on se potrošiti. To čovječe neke litium ion baterije unutra. Ono, američka proizvodnja, nikako stati. I u jednom momentu ja sam zaspao, on je skako meni po trbuhu. Ja sam uspio zaspati. I kad sam se probudio, on je bio na drugom kraju stana. Znam da sam zaspao dok je on skakao po mene. Nisam više mogao držati previše melatonina i neka skače, to je, barem je tu. Osjetim ga, jel? I sada najbolje zaspem kad djeca vrište oko mene. Za tren, tonk, znači da je dobro, čim oni viču, znači da je sve u redu. Čim se utihnu, oni je odnos. Frka, panika, izginuli svi. Tako, Krišna ima jednu zanimljiv uvjet, jel? Kako da on počne komunicirati sa nama. Krišna kaže ovako, otprilike ja ću parafrazirati. Kada budeš razgovarao i tretirao druge ljude, kad budeš razgovarao s drugim ljudima kao da su duše, i kao da si ti duša, i kao znajući da sam ja u njihovom srcu, onda ćeš me čuti. Znači, nikad se ne obraćaj drugoj osobi kao da se obraćaš drugoj osobi. Obraćaj se Bogu. U srcu te osobe. Kroz oči te osobe. Ta osoba spava. To možda... to je garantirano. Većina ljudi spavaju. Iz toga se ne obraćaj toj osobi. Ona spava. Ona te ne čuje. Ona čuje samo ono što hoće čuti. Ste primijetili to? Počnite pričati ljudima o njima. Da vidite kako će odjednom, probude se odmah. Odmah endorfin, kakav melatonin, to endorfin, juhu! Da, dobro si primijetio. Čekaj, kad o njima pričamo, super. I stoga, u našoj glavi mi se obraćamo drugim ljudima, ali pričamo sa Krišnom. Krišna, evo, ja ne znam koliko ova osoba spava, pa ću ja obratiti tebi za svaki slučaj, a onda ti prenesi koliko već. Znači, ne stavljamo druge ljude između nas i Boga, nek stavljamo Boga između nas i drugih ljudi. Kojeg Boga? Ovog našeg u srcu? Jel smo krenuli razgovarati s njim, s njom? Jel imamo svaki dan, dragi gospodine, hvala ti na još jednom danu u ovoj mojoj vječnosti, u ovom prolaznom materijalnom svijetu? Ti kad god odlučiš da je kraj, samo hup, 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 hup. Ja prihvaćam, znači, Krišna neće razgovarati s nama
i davati nam očite znakove ako se mi bojimo smrti. S tim moramo raskrstiti. Jer ako se mi bojimo smrti, ko će nas ubiti? Sami sebe. Ako sami sebe. Ko te ubije na kraju? Vrijeme, ali tako? Starost, bolest, Bog. Ako postoji smrt, Bog je izvršitelj. I stoga nećemo htjeti komunicirati s njim. Kad maknemo to, onda Bog više nije prijetnja. Kao što možemo biti dobar prijatelj sa bogatašom ako zaboravimo da ima par. Ali ako to stalno imamo na umu, nikad se prijateljstvo neće razviti. Uvijek je interes tu. Htjeli mi, ne htjeli. Makar htjeli imati čisto srce, ali nećemo ga moći imati, nećemo ga moći razviti. Jer to uvijek uvjetuje. Hoćeš biti dobar s nekim, zaboravi koje tijelo ima i sve, jednostavno obraćaj se osobi. I vidiš kako ćeš dobiti pažnju. To je što se materijalnog tiče. Ali, znači, mi govorimo ovdje o duhovnom. Kako preko drugih ljudi komunicirati sa Bogom? Upravo tako. Kad se obraćaj, zamisli samo da je Krišna tu kraj tebe. I tvoj učitelj, ako ga imaš. Ako ne, barem Bog onda. Isus. Allah. Mohamed. Čije god da ti je mišljenje jako važno, kako se ja sad ponašam. Je li ovo u redu? Što Bog misli o tome? Ja baš me briga što Bog misli o tome, ako će me ubiti on jednog dana. Jel? Što me briga za njegovo mišljenje? On je moj krvnik. Ali ako me neće nikad ubiti, onda je on moj spasitelj, onda je on moje utočište. Jedino utočište. Za sva živa bića. Utočište. To znači uvijek. Nekad ti je teško. Uvijek. Prvo, sa Bogom u srcu podijeli. Kako se to radi? Prvo vodiš monolog. Prvo se ti obrati sa zahvalom. Sa primjećivanjem. Ali sjeti se, Bog je kraj tebe. Svevišnja božanska osoba, ne tvoja susjeda i tvoj brat, sestra, bivši ili majka i otac. Bog. On je uzrok svega. Sve što vidiš, ta osoba koja je kraj tebe je uzrokom toga. Neko te pljune u lice, obrati se Krišni i kaže, ha, inspirirao si tu osobu u srcu da me pljune. Zanimljivo. Jel se možeš onda ljutiti? Jel možeš onda zamjerati? Kome onda zamjeraš? Ako znaš, ako imaš svjesnost, natjeraš se u tu svjesnost da je Bog u mom srcu i da je u srcu te osobe. I da je sve samo komunikacija sa Bogom, ne sa drugim ljudima. I dok se drugi ljudi probude, well, čik pogodi kakva će onda biti komunikacija s njim, isto kao i sa Bogom. Duhovna, spiritualna, prosvjetljujuća. A ne šta me češkalo i svrbilo danas. Samospoznata osoba vidi upravo Krišnu nad dušu u svim živim bićima. I u slonu, i u mravu, i u biljci, i u čovjeku, u ženi, u prijatelju, u neprijatelju. Ja, neki ljudi su nam neprijatelji, fizički nas žele povrijediti, right? Dali su do znanja da nas mrze i to. Ali ko njih inspirira da tako djeluju? Krišna u srcu. Aha, Krišna, ovo ti njih isto. Jel shvaćate u čemu je stvar? Znači, to je onda između svega je Krišna koji to radi. Koji dopušta da se to dogodi. Što ćeš sad napraviti? Kako će biti tvoje djelo na Krišnino djelo? Kakva će biti tvoja reakcija na Krišninu akciju? Ali ne, to je ona glupača napravila. Znači, ta glupača nema Krišnu u srcu. Taj kreten nema Krišnu u srcu. Je li to ono što hoćeš reći? Odričeš se Boga? Zato što se ne sviđa kako neko izgleda, ponaša se i šta ti daje? I onda ćemo vidjeti, wow, to je stvarno onda niski nivo, ne mogu to raditi. Moram Boga priznati uvijek. Priznati autonomiju, suverenitet Boga u svakom živom biću. Ovoga Bog inspirira da ovako djeluje. A zašto me on osuđuje? Zašto on drugima govori laži o meni? Znate koji je odgovor? Apsolutan i točan. Zato što ga je Bog tako inspirirao da radi. E sad se fino obrati Bogu, a ne njemu. Krišna, zašto si ga inspirirao da tako radi? Što to radiš, čovječe, Bože čovječe? Kako već? Što ćemo primjedbu dati Bogu?
Ili ćemo reći, aha, tvoja djela su savršena. Molim te, daj mi inspiraciju i znanje. Vodi me da razumijem tvoja djela, da razumijem ovu aktivnost. Da vidite kako odjednom ulazimo unutra. Odjednom razgovor postaje aktivan. I umjesto da čujemo Krišnu, skren lijevo, skren desno, tu iza grma ti je 200 eura, neko je ostavio. Ne. I duh i svjetiljke će vam dati tri želje i onda bye bye. Samo tri želje. Znate zašto? Pa što se njemu da kraj nas cijelo vrijeme biti gledat kako konzumiramo gluposti. Mi nismo poprilično zanimljive osobe ako uzimamo. Uzimatelji su dosadni ljudi. I stoga Krišna neće vrlo rado pokazati se s nama da je u našem društvu. Mislim, je, ali uvijek je, ali neće nam to pokazati. Mi nećemo imati osjećaj. Ako smo mi dosadna, naporna, konzumeristička jedinica, a ne osoba. Znate, ono, unit, jedinica neka, proizvod, artikl za usisavanje energije. Ali ako smo spremni davati, onda je Krišna odmah zainteresiran da s nama komunicira. Ako smo spremni, znači, kako mi dajemo duhovnu energiju? Tako da druge ljude gledamo kao duhovna bića i da ih tretiramo na taj način. I ako te neko uvrijedi, jel mu treba oprostiti? Da čujem. Ako te neko uvrijedi, jel mu treba oprostiti? Treba mu oprostiti. Ima neko da misli da ne? Ne. Ja mislim da ne. Zašto? Zato što opraštaš jedino ako zamjeraš. Ako ne zamjeraš, nemaš šta oprostiti. Niko se onda ne ponaša loše prema nama. Ni dobro. Ni dobro, ni loše. Ništa onda nije posebno je ili... Nego je to komunikacija sa naddušom. Tako Krišna komunicira s nama. Jednom kad se mi otvorimo za to i kažemo, all right, od danas nema više granica. Ti si u svakoj osobi, u svakoj situaciji, u svakom živom biću. I ja neću svaki put razumjeti što mi govoriš, ali ću razumjeti da si to ti. Je li ovo jasno? Ok. Ja ću tu stati, da ne bi bilo previše, i da probamo ovo primijeniti u praksi. Jel? I to se zove svjesnost Krišne. Čuli ste za taj Međunarodno društvo za svjesnost Krišne, International Society for Krishna Consciousness. I onda smo cijelo vrijeme svjesni njegovog prisustva. I onda kad smo svjesni njegovog prisustva, onda on stvarno i biva prisutan. Onda nam se pokazuje, kad smo već svjesni, nema onda potrebe za skrivanjem. Onda je Krišna očit, brutalno očit. Hvala vam puno na pažnji. Da li ima neko pitanje u vezi ovoga? Ako bude teških situacija, kada se teško povezujemo sa Krišnom zbog težine situacije, that's okay, samo se javite. Tome služi učitelj, upravo da mu kažemo, gledaj, imao sam tu situaciju, i nisam uspio, naljutio sam se, povrijedio sam se, uznemirio sam se. Kako da drugi put pričam sa Krišnom? Jel? Kako da ga vidim tu? Kako da ga pozovem u tu situaciju? I onda svaka situacija bude blagoslovljena, sveta, povoljna, stepenica za prema gore. Dobro. Ništa, pošaljite pitanje ako se javi. Hvala vam puno na pažnji. Vidimo se kroz par tjedana opet. Namaste. Tu je kutija za donacije, knjiga ako vam trebaju. Četvrta knjiga je nestala, morat ću štampati. Tako da, bit će valjda do kraja, do početka jeseni. Hvala lijepo, lako noć.